a mi ćemo sada polagano krenuti u skijavanje. Segmentirat ćemo ga, napravit ćemo ga od dva dijela. Naravno, prvi nam je danas snijegu, na visini smo i sigurno je poželjno krenuti sa sporim nekakvim elementima. A osnova je zapravo uspostavljanje dinamičke ravnoteže na snijegu koje dugo, dugo zapravo niste imali mogućnosti raditi nakon ljeta i jesenskog perioda. Pa evo, obucimo se u skije i krenimo. Krenut ćemo sa najkontroliranijim pokretom, odnosno skijaškim elementom, pozicijom pluga ili plužnim zavojem. Obzirom da je to prvi skijaški element kojim se mijenja smjer kretanja i kontrola brzine, time sebi omogućujete lakšu kontrolu tijela i dozvoljava vam prve lakše zavoje u sezoni. Kada ostvarimo dobar kontakt sa podlogom, te osjetimo da je težina tijela u zavoju maksimalno na donjoj skiji, tada ćete osjetiti da možete podići gornju skiju te na taj način korigirati tijelo, a ujedno i utjecati na razvoj dinamičke ravnoteže. Pri tome pazite da vam gornji dio tijela ne odlazi u previsoku, uspravnu poziciju kako ne biste opterećenje pomakli prema stražnjem dijelu skije. Naime, cilj nam je biti u sredini skijaške cipele. Dakle, jedan od bitnih faktora kvalitetnog uskijavanja je dobar skijaški stav. Dok izvodite plužni zavoj i kada spominjem kontrolu tijela, pripazite na sva gibanja počevši od gležnja i koljena. Probajte osjetiti da vaša potkoljenica dodiruje prednji dio skijaške cipele. Pokušajte osvijestiti bočna te kružna gibanja koljena kojima usmjeravate skije u zavoj. Ako vam pak bočna gibanja predstavljaju problem i ne možete sigurno podići gornju skiju, pokušajte sa sljedećom vježbom. Odbacite štapove kako vam ne bi smetali prilikom izvedbe ove vježbe. Tijekom izvođenja zavoja, unutarnju, odnosno gornju ruku odručite i odmaknite od vašeg tijela dok vanjskom, odnosno donjom rukom pokušavate potisnuti kuk prema centru zavoja, te na taj način utjecati na bočna gibanja koja vam omogućuju iskoristljivost karakteristika skija. A ukoliko pak uspijete dodati kružna gibanja, vaš zadatak biti će potpun, a također i sam osjećaj na skijama. Ukoliko je vježba korektno izvedena, moći ćete podići gornju skiju bez ikakvih problema. Nakon toga slijede brzi plužni zavoj u kojima ubadamo štap i pokušavamo vizualizirati naš idealan skijaški zavoj u punom smislu. Kada ste odradili rundu 2-3 u plugu, korigirajući tijelo, spremni ste na malo brže elemente, prave skijaške zavoje. No prije nego li dođemo do njih, kako bismo osjetili, a pritom kontrolirali veće sile povećanjem brzine, započnite sa duljim zavojima, odnosno sa laganim kosim spustom u kojemu, kada osjetite da ste maksimalno prebacili težinu na donju skiju, pokušajte sukcesivno podizati gornju. Naravno, cilj je što prije biti u mogućnosti podići je kako bi nakon padne linije kod mijenjanja smjera bili na vanjskoj, odnosno donjoj skiji. Ukoliko vam povećanje brzine predstavlja problem, te zbog sila niste u mogućnosti korigirati vaše tijelo, preporučamo jednu relativno kompleksnu vježbu, ali ukoliko je kvalitetno odradite, zagarantiran vam je pravi osjećaj. Uglavnom, pazite da štap koji vučete po podlozi zaista dodiruje podlogu i bude što dalje od vas. Ujedno, gornja ruka sa štapom koji je na ramenu mora biti u što višoj poziciji. Pazite, ali stvarno pazite da bude ispravno odrađena vježba. Svakako ćete osjetiti ukoliko je krivo izvodite, a u tom trenutku stanite i pokušajte ispravno izvesti zadatak. Kada ste kroz dulje, brže zavoje osjetili maksimalno opterećenje donje skije, krenite sa malo kraćim, sporijim zavojima kroz korekciju tijela naravno. Ali pazite da ti zavoji nisu najkraći mogući, kako biste kao i kod prijašnjih izvedbi mogli podizati gornju skiju. Da, biti će zahtjevnije nego prije, ali to vam je cilj u ovoj fazi. Kod ovakvog oblika kretanja niz padinu, izuzetno je bitno da vam se gornji dio tijela kreće okrenut niz padnu liniju. Pa možete probati staviti vaše štapove u ruke tako da su štapovi paralelni sa podlogom. Cilj ove vježbe je da vam štapovi uvijek budu niz padnu liniju, bez da se kreću u smjeru zavoja. Ukoliko pak možete u zadanu vježbu sa štapovima podizati gornju skiju, tada ste u najvišem rangu skijaša, te ste spremni za sve terene koji vam zasigurno neće predstavljati nikakav problem.
možete osjetiti u ovom setu vježbi uskijavanja da zapravo koji put vas malo će izbaciti previše iz nekog balansa, ali to je upravo cilj ovih vježbi. Uskijavanje nije usmjereno isključivo kao ispravljanju skijaške tehnike. Ono je usmjereno kako bi razvili vašu dinamičku ravnotežu i u kasnim danima, satima, danima, mjesecima i cijeloj sezoni skijali što pravilnije i što ugodnije, sa što manje umaranja. U kasnim fazima dobit ćete fantastične savjete vezane isključivo u skijašku tehniku i ne zaboravite, nakon ovih vježbica, nastavite dalje polagano na blagom. Nemojte juriti, nemojte odmah krenuti ubrzo. Vjerujte, bit će vam super.